Naravno, ovo je novi ciklus kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2024. Znači Mađarska, Švicarska i Austrija. Zadaci su uvijek isti pred reprezentacijom, znači kvalificira se na veliko takmičenje prije svega i nakon toga na tom takmičenju ostvari što bolji rezultat. I to smo si uvijek postavljali kao nekakvu osnovnu smjernicu. Prva dvije utakmice imamo sa reprezentacijama Grčke i sa reprezentacijom Bosne. Dvije ekipe koje smo realno oba dvije kvalitetnije i bolje, ali isto kao i oni, i mi se kupljamo sada nakon 6 mjeseci. Vidjet ćemo kakvom su stanju su cure. Ono što mene veseli da je dosta njih igraju jake utakmice u jakim prvenstvima i da je to velim, sve zajedno je jedna lijepa priča. Ništa, očekujemo dvije pobjede, evo to je to. Pa da, stvarno, prošlo je možda malo i predugo, ali dobro, tako smo navikli. Mislim da smo svi sretni što smo se ponovo skupili i da nas očekiva jedan dobar tjedan. Nadamo se oba dvijema pobjedama i da ćemo napraviti tu jednu stepencu više ka kvalificiranju na Europsko prvenstvo. Pa imamo dosta ok grupu, rekla bih. Ja se nadam da ćemo i sa Rumunjima odlučivati ko će biti prvi u ovoj skupini. Biće to dosta zanimljivo, ako se ne varam, u 3. mjesecu utakmica. Sada nas čekaju za ovaj tjedan dosta dvije važne utakmice da dobro uđemo u kvalifikacije. Nadam se da ćemo ozbiljno to shvatiti i da ćemo iskoristiti ovaj tjedan kao i pripremu za svjetsko prvenstvo, tako da je evo, vidjet ćemo kad se okupimo ko je zdrav, ko može, ko je tu, pa ćemo vidjeti šta možemo, šta ne.